Lanene sjemenke pomažu u regulaciji probave zato što sadrže neprobavljiva vlakna, ali osim toga one su izvor i mineralnih tvari i pozitivnih masnih kiselina, tako da ih je poželjno uključiti u prehranu. Poželjno ih je netom prije konzumiranja samljeti kako bi se pojačao njihov učinak i također znači uz njih piti dovoljno tekućine kao i kod integralnih žitarica.